Za mnoge slijedi ono što možda najviše mrze u godini, pokazivanje tijela u kupaćem kostimu na prepunoj plaži. Stoga se teretane pune, pumpa se, znoji se. Ajde, daj. Radi se sve kako bi se skinuo onaj višak što smo ga nakupili tijekom zime. I gotovo svi žele magični štapić koji će transformirati naše tijelo u nekoliko tjedana. Je li to uopće moguće? Ako vi hoćete zgubiti 1 kg, to je 1 kg potkožno masnog tkiva, to vam je 9000 kalorija. Jednom tijelovježbom, recimo šetnja oko Aruna, recimo jedan krug oko Aruna ili malo više, vi ćete potrošiti negdje oko 400 kilokalorija. Želim se utegnuti. Mohavo! Ovako su govorile prije 3 mjeseca, a ovako danas. Nemam više šta obući. Sve mi je veliko. Nije me strah bade kostima i jedva čekam da ga obučem i da mogu pokazati svoj rezultat. Sanja i Dunja dio su znanstvenog istraživanja koje pokušava dati odgovor na načinu vježbanja, odnosno hoće li vježbanje kardio vježbi prije vježbi s utezima polučiti bolje rezultate u skidanju masnog tkiva. Kardio vježbe su one koje se izvode na traci za trčanje, biciklu ili orbitreku. Čemu se nadaš za 3 mjeseca? Da ćemo tkornicu. Ispitivanje je završeno, a rezultati i više nego zadovoljavajući. Djevojke nisu izgubile na kilaži, ali su gubile 4-5 kila potkožnog masnog tkiva. Svaka je imala svoje razloge za pristanak za sudjelovanje. Prijavilo se njih 50, a ovako je izgledao početak istraživanja u ožujku. Mjerimo znači 7 kožnih nabora, počevši od bicepsa, preko nadlaktice, leđa, prsa i onda imamo 3 nabora na trbuhu. Još imamo natkoljenicu i potkoljenicu i kasnije svih tih 7 nabora stavljamo u jednu formulu i dobivamo koliko je zapravo postotak potkožnog masnog tkiva. Uzimale su se precizne mjere kako bi točno znali koliko će njihova tijela izgubiti potkožnog masnog tkiva. Isto vrijedi i za opsege nogu, ruku, struka i stražnjice. Zgrožena sam. Kad sam bila tamo na faksu, kad smo mjerili baš masnoću u tijelu sve, noge i ruke najdeblje. Ovo istraživanje je Damirov doktorski rad. Od 50 žena polovina je vježbala kardio vježbe na početku treninga, a polovina na kraju. 32, dobre. Ovo je dobar, dobar. Ajmo brže, malo ovo, malo moramo na 70 okretaja okrenuti, ajmo. Žene s obzirom na to da imaju više masnoće, idealni su kandidati za ovo istraživanje. 3 mjeseca morale su vježbati 3 puta na tjedan. Gubljenje masti proces je koji ovisi o našem metabolizmu, a on se dijeli na 3 dijela. Prvi je naš bazalni metabolizam, a on se mjeri ovako. Mjerenje bazalnog metabolizma se mjeri odmah nakon spavanja. Ovaj sportaš upravo mjeri svoj bazalni metabolizam. Prema količini udahnutog i izdahnutog zraka mogu se dobiti precizni podaci koliko kalorija njegov organizam troši da bi uopće funkcionirao. I to dok miruje i ne radi ništa. Koliko on troši kilokalorija, znači u ovom konkretnom slučaju 2561 kilokalorija na dan. Toliko mu je potrebno da bi se njegove stanice održale na životu. Drugi dio metabolizma predstavlja rad mišića. On zapravo troši najviše masnog tkiva. A treći dio dobrog metabolizma predstavlja probava. Što je hrana teže probavljiva, našem organizmu potrebno je više energije za razgradnju hrane, a takva hrana su vlakna. Sprečavaju debljanje, povećavaju potrošnju energije za probavu, a sami ne doprinose energetski organizmu. Uz to štite crijeva, djeluju jednostavno kao četka koja čisti crijeva. Naš organizam je napravljen tako da troši nakupljenu mast, samo mu za to moramo dati priliku, a to ne radimo jer najčešće nemamo kontrolu nad sobom. Balans je nešto što teško postižem, tako da sam ja onda ili u totalnom režimu i vježbam 6 puta tjedno i jedem ko vrapčić ili sam ono high life i uopće me nije briga ni za što. Lana već godinama ili jako pazi ili jede sve što je stigne pod ruku, a onda dođe ljeto pa nađe najbrže rješenje. Odem na Nudo divlje plaže gdje su većinom starci, pa onda me baš briga jer znam da izgledaju gore nego ja. Upravo je u režimu gubljenja kilograma, vježba u posebnoj kabini. Vanjskom temperaturom, znači od tog medija, masne stanice se brže tope i dolazi do bržeg smanjenja obujma. Djevojke iz istraživanja su se pak posvetile običnom vježbanju. Neke su pazile na prehranu, neke nisu. Ipak one koje su pazile izgubile su više masnog tkiva. Ovo je Sanja, ona je bila u onoj grupi koja je radila kardio vježbe na početku treninga, pa tek onda radila vježbe s utezima. Jako malo mi je potrebno da se naspavam, na primjer.
Uopće više ne spavam toliko puno. Osjećam se super. Izgubila je 2 konfekcijska broja, iako vaga pokazuje da je nakon 3 mjeseca vježbanja izgubila samo 2 kg. Pa to se svi šokiraju kad me pitaju kao koliko si izgubila, 2 kilo, 2 kilo, ono. Izgleda kao da sam izgubila 5-6 sigurno, čak i više. I to zato što nisu toliko bitne brojke koliko naši mišići, a oni su uvijek teži od masti. I tu se opet vraćamo na metabolizam. Kako bismo potaknuli organizam na trošenje nakupljene masti, moramo izgraditi mišiće i natjerati ih na rad. Vi s gladnjivanjem u stvari smanjujete onaj bazalni metabolizam, a mi ga želimo povećati. Mi želimo povećati da nam dnevno organizam troši više. A ko nam može potrošiti više? Potrošač. A potrošač su mišići. Pa dok vježbamo, bitno je promijeniti prehranu, baš kao što je to učinila Sanja. Izbacila sam ugljikohidrate, skroz. Od kruha, pekarskih proizvoda, slatkiša, jedem povrće, voće, ribu i meso. Tu i tamo sam si priuštila neki slatkiš, neki sladoled ili nešto, ali jako, jako malo. Jer jednostavni ugljikohidrati poput industrijski obrađene hrane, pekarskih proizvoda, gotovih jela pa čak i kečapa sadrže velike količine šećera, a to su jednostavni ugljikohidrati. Jednostavni šećeri povećavaju razinu inzulina u krvi, a taj inzulin blokira lipazu, enzim koji je odgovoran za razgradnju masti u masnim stanicama. Odnosno, sami sebi ćemo onemogućiti i to kemijskim procesima u tijelu da izgubimo neželjenu mast. Sve djevojke mjerile su se metodom bioimpedancije, odnosno mjerilo se koliko masti imaju prije i koliko nakon 3 mjeseca vježbanja. Ovim uređajem mjerimo sastav tijela, znači koliki je udio vode, mišićne mase, masnog tkiva i ostalog. Za žene je normalno i do 20% masti u tijelu zbog reproduktivnog sustava, a kod muškaraca 12%. Sanja je i tu imala sjajne rezultate. Ima 16,7 kg masti. Ima 44,5 kg mišića. U inicijalnom mjerenju ovaj dio potkožnog masnog tkiva je bio bitno veći, 33%, sad je 26%. I sve to jer je potaknula svoj metabolizam. Vježbanjem i prehranom punom vlakana podignula je metabolizam na višu razinu, a on sam po sebi dok miruje jednostavno troši više kalorija. Pogotovo kad bi ujutro trenirala, cijeli dan bi se bolje osjećala. A to je zato što ako treniramo ujutro, naš metabolizam ostane na višoj razini cijeli dan. I istraživanje je to pokazalo uz jasnu definiciju kako je bolje trenirati. Pokazalo se, velim, prema prvim preliminarnim rezultatima da su više podvižnog masnog tkiva izgubile djevojke koje su trenirale kardio prije treninga s utjecajem. Imale su bolje rezultate i u testovima izdržljivosti, odnosno svima im je kondicija postala znatno bolja, a to znači da mišići rade bolje no prije. To znači da i dok miruju troše više kalorija nego prije 3 mjeseca. Straha od kupaček, zahvaljujući znanstvenom istraživanju, više nemaju. Ali ovako ću. Nisam ja još skroz zadovoljna, ali sljedeće ljeto ću sigurno biti zadovoljna. Od 50 žena, njih 36 je završilo istraživanje. Neke su htjele, a neke morale odustati. No tih 36 nastavlja vježbati jer su rezultati itekako vidljivi. A to se može dogoditi svima. Potrebno je za početak izgraditi mišiće, jesti hranu koja nije industrijski obrađena i metabolizam će sam od sebe pokazati zahvalnost.